serce moje, po srcu svome. Svi kažu, ne damo te pismo naša, no misle li pritom svi na isto? Što je to što doista treba čuvati i obraniti? Kako postići taj čarobni zvuk, taj akord koji zvoni, koji zunzi? I je li ono što prevladava danas u klapskoj pjesmi ono što je UNESCO uvrstio na svjetski popis nematerijalne kulturne baštine? Kakva je budućnost klapskog pjevanja? Početkom trećeg milenija dolazi do pravog klapskog buma, ne samo u domovini, već i u iseljeništvu. Neke novo nastale klape više i ne misle kako je najvažnije pobijediti u Omišu. Mnoge od njih više uopće ne njeguju a cappella pjevanje, već se od početka služe isključivo instrumentalnom pratnjom. Mjesto njihove promocije postaju mediji i internet. Repertoar je toliko širok da većina klapa može nastupati u bilo koje prigodi. Svečanih akademija u čast domovini, do vjenčanja iz provoda te turističkih priredaba. Nastaju na najrazličitije poticaje i u najraznovrsnije svrhe. Tako je 2001. nastala klapa Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj. Osnovao ju je generalni vikar vojnog ordinarijata u Republici Hrvatskoj, monsignor Josip Šantić, i to na zamolbu monsignora Jean-Pierre Brarda, koji je boraveći u Hrvatskoj čuo i zavolio dalmatinsku klapsku pjesmu. Klapa Sveti Juraj, koju čine profesionalni vojnici, jedina je koja svako jutro ide na postrojavanje. Niz godina uspješno predstavlja našu domovinu i naše oružane snage na međunarodnom susjetu vojski svijeta u Lurdu, gdje na svečanom otvaranju u Bazilici Pija X. redovito sudjeluje oko 30.000 vojnika iz cijelog svijeta. Godine 2006. u Omišu je održan prvi susret iseljeničkih klapa, a 2007. osnovana je Hrvatska udruga klapa sa sjedištem u Solinu. Što je ljubavi moja, sva ljubav koju ja poklanjam tebi. Što je ljubavi moja prema toj sreći, što pružaš je, pružaš meni. Na festivalu dalmatinskih klapa u Omišu 2008. po treći put zaredu apsolutni su pobjednici članovi klape Šufit. Što pružaš je meni. Oni su u klapskom svijetu postigli apsolutno sve. Znači, nema festivala na kome se oni nisu pojavili. Oni više izazova u a cappella svijetu nisu imali i onda su krenuli,
krenuli u instrumentalne vode i koliko pratim, i dalje smo veliki prijatelji i u tome su jako uspješni. I taman kad se činilo da će se Omiš, koji je ostao usamljen na braniku a kapela pjevanja, teško odhrvati novim trendovima, izvorna klapska pjesma dobiva veliko priznanje i poticaj. 14. ožujka 2008. ministar kulture Božo Biškupić potpisuje dokument o priznanju izvorne a kapela klapske pjesme nematerijalnim kulturnim dobrom Republike Hrvatske. Klapski stručnjaci i entuzijasti zatim su se ponovno upregli u jedinstveni cilj, a to je uvrštavanje a kapela pjesme na listu UNESCO-ve reprezentativne svjetske kulturne baštine. U tom nastojanju vodeću ulogu imaju na teorijskom planu doktor znanosti Joško Čaleta, a na operativno veliki klapski poticatelj Jurica Bošković. Postupak traje pune 2 godine, da bi napokon u prosincu 2012. i UNESCO zaštitio a kapela klapsku pjesmu kao svjetsko kulturno dobro. Ta priča u globalnom kontekstu postaje sve hrvatska priča, zahvaljujući UNESCO, dakle i njihovom priznanju, dakle, te vještine koja je tipična, dakle, za ovo područje, za hrvatsko područje, vještine koja je odavde izrasla i nadam se da će u budućnosti postati dio te svjetske globalne kulture a kapela pjevanja. Što će se događati, kako će se događati, više je pitanje današnjeg načina života koje je, u kojem više nema vremena za druženja, duga sjedenja i zajedničko komuniciranje kroz pjesmu, što je u stvari osnova klape i klapskog pjevanja. A svako vrijeme nosi svoje, današnje vrijeme nosi puno eksperimenata, neki neće. Unificirati i postati ne dovoljno originalni i zanimljivi, to sve ovisi o nama. Omiš je jedina glazbena hrvatska utvrda koja je odoljela neugodnim udarima s istoka. Sa svih strana. Sa svih strana. Tu je sad pitanje kako uskladiti tu toliko potrebnu izvornost sa činjenicom da je klapska pjesma postala umjetnička pojava. Kako naći mjeru između te dvije komponente? Možda bi se trebao dogoditi još jedan skup klapskih zanesenjaka i stručnjaka, poput si ti bio u Ruskamenu prije 55 godina, kada se vrlo eklatantno napisalo kako to treba izgledati, što se vrednuje, što se ne vrednuje. Omiš je u mnogim, kao festival, on više nije centar okupljanja klapa, nego je kao prolazna autobusna stanica. Zašto? Zato što mislim da oni nisu ipak sačuvali, konzervirali taj dio autohtone klapske pjesme. Omiš je jedan mastodont, jedna organizacija bez koje ne bi bilo proboja klapske pjesme i izuzetno je zaslužan za sve moguće i organizacijono vodstvo i stručno vodstvo koje je tu bilo, ali čini mi se u nekim segmentima počeo se zamarati. Naime, unatoč bezbrojnim zapisima Kube, Berse i ostalih, malo se radi na tome da se promoviraju novi zapisi, nove obrade, nova viđenja te izvorne pjesme. Zašto? Jer se sve podredi takmičenjem klapa. I važno je ko će osvojiti prvo mjesto, ko će drugo, ko će treće. Pjesme se ponavljaju. Pjesme se beskonačno ponavljaju. Najveća stvar koja mi danas smeta u odnosu na one godine kad sam ja počinjao je prije 50 i nešto godina. Čim bi klapa zinula, ti bi znao da iz kojeg je kraja. Bitno se razlikovalo pjevanje dubrovačkog maestrala. Bazeni, tako je, od Splitske Lučice, velolučkog Ošijeka, od Šibenika. Danas mi se kad čini, neka mi oproste,
vrhunske klape, da je to natjecanje imitatora, da su to klape koje po zvuku i stilu oponašaju nekad sjajne klape. Još uvijek ima jako puno materijala izvornoga koji se može naći, tako da ne bi neko rekao ne postoji materijal. Postoji materijal. Samo je pitanje koje klape su dovoljno hrabre da svake godine dolaze na Omiš sa novim obredama. Nismo mi hrabri zato što mi dolazimo s time jer nemamo drugoga. A naslanja se na maestrale nije baš jednostavno. Ili bilo koju drugu klapu. Kako ja mogu izići zajedno sa maestralima na name pogled tvoje brati ili sa linđom meni na zeleno naranči? Ne mogu. Ja moram tražiti svoj put i zato je nastao ovaj album. Veseli se, brate mili, svak je veseo, svak je veseo. Preletio si visoko preko planine, preko planine. Nalio je zlatno perje kitu masline, kitu masline, kitu masline. Danas se na Omiš ne odlazi bez nekog raspisano, to više nije četveroglasje, to je peteroglasje, to su septakordi, to je toliko muzički se pomaklo naprijed da je pitanje je li to više izvorno pjevanje. Ljudi ona zaboravili jednu stvar, klapsko pjevanje je novo pjevanje, to je novi glazbeni pravac, on je nastao 60. godina, naslonjen na ono kako su naši stari nekad pjevali. I divno je biti u vremenu kad se to sve mijenja. Ja sam evo obrađivač i skladatelj, ali ja sam tek druga generacija. Krešo, Duško Tambača, Fio, Stipić, oni su prva generacija, a ja sam tek druga. Dakle, u 50 godina to nije jedan životni vijek kad se pogleda, a toliko klapsko pjevanje traje. Klapsko pjevanje sve više i obiteljsko nasljeđe. Tako s današnjom klapom Trogir zna zapjevati te od solce. On je sin Duje, koji je pak neprežaljenog Dalmatije Tinskog Slavuja Vinka Coce. Vinka Mosta Hacijova, blinija sa vinu bovoju. Ja imam čerku koja je također zaljubljena u dalmatinsku pjesmu. Ona također pjeva, vrlo, vrlo je aktivna i pjeva u Klapjer Morin, koja je požnjela sve mogućnosti. Sve moguće nagrade. Za večerom, za večerom bakalara, za večerom malo bakalara, za večerom malo bakalara. Da se boje sa prekrasno kad ja vidim da naša djeca nastavljaju sa istim žarom, istom ljubavi koju smo i mi pristupili tim godinama. I to nisu dva osamljena. Ja znam isto od našeg jednog pjevača iz Splita, Mladena Radunića, njegov sin također pjeva, prekrasno pjeva u klapi Mriža. Biste li vi danas, vaša generacija, imali što naučiti od njih? Pa, možda.
Ne znam. Teško reći. Ne znam, to je teško reći. Razlikuje jer se ipak, to pjevanje? Razlikuje se. Mislim da se donekle razlikuje. Evoluirala je dalmatinska pjesma jako puno. Posadit ću perku u kamenje, neka me neko ja voli mene. Kad mi draga projde, nek joj mrlju dojde. Jengle, jengle, jencici, trumbiti ratata. Anca laga me marice, srce moje. Ubrati ću kitu, sveto nadi, neka mi se moje zlato vrati. Goj se cviće, draga svićo moja, s kim se diči virenica tvoja. Jengle, jengle, jencici, trumbiti. Ajnca lagambe marice, srce moje. Ja sam čuo da ste se vi zapravo gotovo slučajno našli. Pa, skoro pa tako. Nas je naime naš proslavljeni fotograf Šime Strikoman, dok smo bili u Žudima, nas pet iz Klape. Žudije je vodija po cijeloj Hrvatskoj. Žudije, to su ono rimski vojnici? Je, čuvari Kristova groba. I tad ste počeli pjevati? Nismo počeli pjevati, u tomu je stvar, nego ljudi kad mi došli, evo Dalmatinci, sad ćete vi nam i zapivati. A normalno mi nemamo pojma. I onda 2003. godine, ako se je li tako Gorane? Na Sudamiji u Splitu 7.5. su nas zvali isto tako u goste i ponovno ajde dečki, ajde zapivajte koju. I onda smo mi to nešto kao da ćemo nešto zapivati, međutim to je bio fijasko. I kad smo se vratili doma, onda smo ovdje u tu 10 metri u kafiću jednomu odlučili, sad ćemo pivati i sljedeći put to mora biti to. U stvari, to izgleda meni kao nekakav film koji se nije desio, to je toliko bilo lipo. Taj naš nastanak iz toga župnog zbora i Žudija i to druženje, mi u stvari uopće nismo imali nikakove namjere da mi budemo nekakva klapa, nego smo se mi družili, bilo da je lipo pivati. Marice dušo, Marice srce, Marice rode moj. Marice dušo, Marice srce, Marice rode moj. Marice, divojko, paštenoga roda, ti reperi Romu kraj mojega broda. Ti reperi Romu kraj mojega broda. Ko je vama najdraži od tih klapskih susreta, još uvijek Omiš? Omiš, to ipak... To je festival. To je ipak vrh, to je festival. Van konkurencije. Naši stari voditelj... Skradinje. Skradinje broj 1. Po svemu broj 1. Organizaciji, po ugođaju, po atmosferi. Znači tamo svaka klapa ima, čim dođe, ima svog domaćina. Ti te ubede u večer. Počasti već tu fenomenalno. Tako da prije nastupa su klapa već ono fudrane, što mi kažemo. I spizon i pićen, jel? I onda je vrhunski koncert, uvijek bude nastup odlične klape i nakon toga bude opet spize. Skradinski rižot famozni. U doba kapitalizma sve je drugačije. Danas, nažalost, sve se gleda kroz novac. Teško je. Kao prvo, u doba kada je festival nastao, onda je to bilo zapravo jedina atrakcija u vrijeme ljeta. A danas ima veliki broj događanja u gradu, tako da je teško u 7. mjesecu kada se festival održava, teško je naći klapama osigurati smještaj i prehranu i nekako je možda pao u nekakvi drugi plan zapravo. Mi kad smo prije pivali na Omiškom festivalu, nakon završetka, bez obzira ko je dobio nagradu, ko nije, nalazili smo se svi zajedno na toj večeri u Radmanove mlince, ne znam gdje je sve što bilo i to je bio urnebes. Ta su sve klape bile zajedno, svi su pivali. Svi su volili doći, a Omiš radi toga. I svi su rekli, vidimo se sljedeće godine.
Sad je to malo zadnjih godina razbiveno, meni se to ne sviđa, klape su malo porazbacane, ja znam da je to stvar sponzora, organizacije, nije to više tako ni moguće. I onda u dva, u restoran jedan, dvi klape, u drugi. A i oni šparinjaju, ja. I to, to nama se ne sviđa, ali se to vrlo brzo, ta atmosfera poslije festivala radi čega klape u stvari dolaze, nema je. Lipe Jezu, zelene livade, pokraj mora, okolo Trogira, pokraj mora, okolo Trogira. Još su lišnje divojčice mlade, oko vode ladnoga dobrića, oko vode ladnoga dobrića. Kad sam ja počinjao, bilo skroz drugačije. Imali smo svi zaposlenje, radili smo svi u firmama, nije bio problem otići jedan, dva, pet dana negdje, naši šefovi, rukovodioci, koji oni su nas pustili bez ikakvih problema. Danas se klapa mora izboriti i plaćali su nam voditelja. Danas se klapa mora izboriti i da plati voditelja i za slobodni dan. Puno je teže nego što je onda bilo. Knjigu piše Delijaga, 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 i šalje je senju gradu, i šalje je senju gradu. Knjigu piše Delijaga. To je pjesma iz našeg kraja, znači to je pjesma Kada se Pavle ženješ, sad tako ju zovemo, mada je to izbor iz novljanskog kola, koje je zaštićeno kulturno dobro i time se moramo ponositi, jel da? I onda je na kraju ide jedna čurumbela Kad se Pavle ženjaše i to na njoj majstor Prašalj obradio. Stvarno smo s time sretni. Mi smo u Konobi u Donjem Zagonu, jednom malom mjestu u zaobalju Novog Vinodolskog. Dolazimo na probe, radimo po 40, 50, 100 km. Evo, Stefan je konkretno za ovu priliku napravio 200 km skoro. Tako pa nekad i 300 km iz Rtine. Pa nekad čak i 300 km iz Rtine, jer sa godišnjega prekinuti doći u Novi i vratiti se natrag isti dan, samo radi da probe. Tako da je to. Recimo u Klapi, ja sam 59. godište, mladi gospodin je 95. Tako da volio bi da je puno njegovih vršnjaci nastavi taj hrvatski džir, da se klapsko pivanje nastavi, jer očito je cijenjeno u svitu. Se ipak sve u dobro pretvori, jer ko će to izvaga, izvaga svaki puta, koje riči vrati, koje ćeš proguca, i strajte izgovore, tebe je zdraj na koce. Vrijeme čini svoje. Nekad je na Omišu bilo jedan mikrofon, pa dva, pa tri, pa četiri. Sad ih ima. Pa onda sam jedan put u Lisinskom sa kambijem šest mikrofona, jer sam vidio da oni ne mogu parirati nekome solisti koji ima, pa su se prepali prvi put da gdje će pjeva na šest mikrofona. I jedan put nakon gripa, nakon nekog koncerta gdje sam vidio da Oliver i Živo pojedu cijelu klapu jer su oni fizički blizu, ovi su daleko, onda smo išli na 10 mikrofona, onda su se ton majstori ljutili beskrajno na mene da to više nije klapa, ali kasnije sve klape koje idu na koncerte imaju svak svoj mikrofon. Ali to ima i dobru stranu, zbog toga što sad kad svak ima svoj mikrofon mora biti svaki autonoman dobar pjevač. Prije su se mogli i sakrivati neki šleperi i tako dalje. Sad svaki ima svoj kanal i ne može, ako je već vrsna klapa, ne može svaki ovo to vrsna klapa. Svala je zemlja zadrčala, svala je zemlja zadrčala, svala je zemlja.
Zahtjevi današnjih suvremenih skladbi, obrada aranžmana, posebice novih skladbi koje su bazirane na izvornom pučkom materijalu, ali koje su po rasponu, po intonacijama, po tehničkim zahtjevima mnogo složenije, standardna pučka tehnika jednostavno niše nije dostatna da bi se takvi napevi mogli pjevati. Drugi razlog je taj što su suvremene generacije većinom odgajane na takozvanoj elektroakustičkoj glazbi. To znači na načinu pjevanja, mikrofonskom načinu pjevanja, sa visoko podignutim laringsom, znači jedan način kako zapravo danas pjeva većina pjevača zabavne glazbe. Dočim je folklorna glazba, akustička glazba i po svojoj traženju rezonance je mnogo bliža klasičnoj glazbi. No, nered vi vodila. Svjetskim razmjerima, rekao bih, rijetko da od 12 braća i sestara čak 9 pjeva. Iz početka nas je bilo samo muški, znači nas osmorica i onda je Ana se priključila 2011. I tako. A i onda vas je pjevao u Klapi Grdelin. Tako je, Trpmir je pjevao u Klapi Grdelin koju godinu. Na taj način je nas involvirao u klapsku glazbu. I koji je raspon godina sada između vas u obitelji? Josip najstariji, Ana najmlađa, 21 godina, 74. 95. godišnje. Ono što je pravo čudo je da se unutar jedne obitelji nađe taj raspon glasova koji je potreban, ta podjela na četvoro glasa. Moram reći da to nisam očekivao i kad sam vidio da oni imaju zaista taj raspon od pravog prvog tenora do pravog profonda unutar isto obitelji, a što je zanimljivo, logično je zbog istog genetskog koda, tako kažem, iste ipak građe kosti, iako su oni različiti, ipak imaju i sličnu boju glasa. Poslije slučaj je ona tehnička fuzija koja se umjetno napravi, ali ovo je prirodna fuzija koju oni već imaju samim svojom prirodnom bojom glasa koju unose. Ona boja glasa koja je prepoznatljiva kad nekog slušamo na telefon da govori, tako da koju uvijek raspoznajemo određeni glas, jer niti jedan glas nije po boji glasa isti. Ali, naravno, glasovi u jednoj obitelji su vrlo često slični po boji. Kroz vaše ruke prošlo više od 500 pjevača. Što biste danas savjetovali mladim pjevačima i kako vi vidite budućnost klapskog pjevanja? Čete, zaista taj broj je impozantan. Čovjek ne može vjerovati sada. To je jedan mega zbor. I to su mahom bili pjevači i pjevačice koje su bile članice i članovi klapa koji su dosta tih vrhunskih nagrada pobrali na Omiškom festivalu. Svako vrijeme donosi jedan pomak i tako da ništa nije konstanta. Međutim, preveliki su pomaci u odnosu na one klapske aksiome, baštinske pisme. Tako da to je prepoznatljivo, to izgleda kao neki Rolling Stones i klapski. Klapa je ljubav, to morate voliti, to morate ludo voliti klap, jer to su ogromne obaveze, a nema novaca. Tako da se razumijem, ovo sada što zarađuju nešto. A prefiks se klapa, to je greška. Oni ne pjevaju klapske pjesme, nego pjevaju zabavne pjesme na klapski način. A to je ogromna razlika. To nije čuvanje baštine, to je za mene pomodarstvo, to je neki mali biznis, ali nije dobro jer stvara jednu mrlju na klapski svijet koji je vjeran izvornom pjevanju, jer ako ne se prizna UNESCO kao nematerijalnu kulturnu baštinu, onda mislim da je bilo red da mi to poštijemo. Da svu sreću imam dojam i mislim da me ne vara, da kod mladih klapskih pjevača postoji nekakva želja, istinska želja povratku na taj tradicionalni izričaj. Volim recimo mušku mladu klapu Mrižu i jako ih respektiram.
zbog toga što preferiraju stvarno stare dalmatinske narodne pjesme, nema kod njih obrada popularnih predivnih pjesama, ali jel, dalmatinska klapa je ipak nešto posebno. A mladi ljudi slušaju narodnu glazbu, te narodne glazbe slušaju nekakav čudan melos koji zapravo nije dalmatinski, a ja ih uvijek pitam, ok, narodna glazba je predivna glazba. Šta fali dalmatinskoj klapi? To je naša narodna glazba. Zašto ne to? Zašto toliko narodnjaka? Zašto toliko cajki? Zašto toliko komercijale? Ne znam. Nadam se da će se sluh mladim ljudima promijeniti kroz neko određeno vrijeme, jer mislim da je vrijeme. Draga moja, draga moja, draga moja, draga moja Napoli, poj meni konja. Draga moja Napoli, poj meni konja. Moja Napoli, poj meni konja i na konju si boga sokola. Dan na konju, dan na konju, dan na konju, dan na konju, dok tvoj dvora stigne. Dan na konju, dok tvoj dvora stigne. Dan na konju, dok tvoj dvora stigne i zaprosi tu lipotu tvoju. Hat tvoj čača, hat tvoj čača, hat tvoj čača, hat tvoj čača date, te meni date. Hat tvoj čača date, te meni date. Hat tvoj čača date, te meni date. Nikom drugom ako Boga znate. Klape pjevaju na sprovodima, na predpirovima, pirovima. Sve te klape koje pjevaju u Minamiškom festivalu, oni klapa je a kapela na Omišu i na nekim sličnim manifestacijama, a van toga je kao ansambl. I te rasprave da nije klapa ako ne pija kapela, to su, mislim, gluposti. Niko njima ne može zabraniti. A moraju živjeti od nečega, prirodno ide zarađaju. Bitno je da oni ipak dolaze na Omiške festivale, da se klanjaju tome i da je to njima najvažniji moment gdje se oni ipak mogu najbolje dokazati. Ovo je drugo malo uniformirano. Klapsko pjevanje, znam, mora širilo se po cijeloj Hrvatskoj, ne samo u Dalmaciji. Svi imaju uzor, normalno, dalmatinska klapska pjesma. Ali, evo, imamo i u riječkom području dobre klape koje osvajaju nagrade. Sjećam se svojih prvih klapskih pjevanja u društvu. To smo još radili u muzičkoj školi, kako sam bio dijete zapravo, a već smo četvoroglasa hvatali na račun izvorne dalmatinske i lokalne pjesme koja je bila već četvoroglasna. Ali ono što ljudi ne znaju, a to je da si ti otvorio vrata da se i na sjeveru među tamburašima počne pjevati četvoroglasno. Da, kod mene su snimali Dukati tri projekta, Zlatni Dukati, kasnije sad se zovu hrvatski, najbolji hrvatski tamburaši. I njihova zapravo su antologijska izdanja, ta tri krajem 80-ih. I tada sam ih zapravo naučio pjevati više glase i aranžmane napravio sam im za taj dalmatinski pristup višeglasnog pjevanja u slavonskoj pjesmi. I činjenica da je to utjecalo poslije na sve ostale tamburaške ansamble i svi su počeli pjevati višeglasno. Vozila se galija, vozila se pomoru galija, na galiji oko vandelija i njegovi si visoko. Nama vrlo često spočitavaju da smo više na tragu zborskog pjevanja nego klapskog. Možda zbog toga i mi i sudjelujemo tim zborskim olimpijadama. Važno je istaknuti da smo mi zapravo prva klapa koja je ikada prezentirala klapsko pjevanje na tim međunarodnim zborskim olimpijadama koje su sad već zaživjele. I sada je konkretno ove godine u Rusiji održana 9. zborska olimpijada na kojoj su naše kastavke, naše prijateljice iz ženske klape osvojile zlato, a mi smo ga osvojili 2002. u Južnoj Koreji, ali smo prvi put klapsko pjevanje na tako velikoj manifestaciji, jer tamo sudjeluje obično preko 80 zemalja sa svih kontinenta svijeta, predstavljali prvi put, dakle, klapsko pjevanje 2000. godine u Linzu, u Austriji.
Tako da smo na to strašno i jako ponosni što smo zapravo u svoj nekakav rad zacrtali ne samo hermetičko baštinjenje klapskog pjevanja ovdje u Hrvatskoj, nego ga nastojimo što je moguće više plasirati van naših granica, da i zapravo svijet čuje i vidi što to u Hrvatskoj vrijedi. Afrika i Australija su kontinenti na kojima nismo bili. Jedno od najzanimljivijih i najupečatljivijih, emocionalno najdražih zapravo putovanja je bilo putovanje u Meksiku. Pa recimo i ova skladba koja je inače naša autorska skladba po kojoj smo najprepoznatljiviji u ovom našem tu kraju, Pod orehom, 15 godina nakon što smo mi nju a kapela izvodili, uspjeli smo je 2011. snimiti u jednoj vokalno-instrumentalnoj verziji sa marijačima iz grada Pueble, tako da smo zapravo spojili dva svijeta koja su zaštićena kao nematerijalna baština UNESCO. Sad vidim da se ide i sa rock aranžmanima, ide se sa jazzy aranžmanima, to se naprosto razlistalo u 100 strana. Pa to je samo vremenom pokazalo da ne mogu se ljudi stalno vrtiti u istom krugu načinu razmišljanja i to je zapravo bogatstvo. Pokazuje mogućnost klapskog pjevanja na razne načine, ali uvijek će u srce publike ući ona pjesma koja zadovoljava estetske kriterije koje vuku izvornost. Recimo kad bi ja išao na Omiški festival sa klapom, jel, onda ja imao dvije poruke, jel, ako je izvorsna klapa. Prvo, nemojte misliti na prvo mjesto i na bodove, to vas obstruira, jel, to je u nogometu važno, nemoj misliti. Jel. A druga je, kad izađete na pozornicu, onda mislite na tekst. Ako je lijepa pjesma. Nemojte mi se glazbu. Glazba će izaći sama od sebe, jer ste vi to već totalno u glavi, to je sve, ali mislite na tekst da vas ponese. Još neka lijepa noć i imat ćete inspiraciju, jer zapravo osim tehničke izvrsnosti vi morate ostaviti dojam. Vi morate emocija, u tom trenutku emociju, vi morate uvjeriti, jer imate u žiriju imate dvojake članove žirija. Neki su skloni dojmu, a neki su skloni ovi tehnički elementima, da li je čista intonacija i tako dalje. Najbolje kad se spoji jedno i drugo. Bilo vek veselo, braćo moja mila, ki se drži kiselo, mlada zaj ne bila. Tana, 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 naj, tana, nina, nena. Tana, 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 naj, tana, nina, nena. Zakantaj, zakantajmo, zakantajmo, junački, da se zemlja trese. Zadržimo ponaški dokle noga nese. Tana, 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 naj, tana, nina, nena. Tana, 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 naj, tana, nina, nena. Zakantaj, veselo, zakantaj. Veselo, veselo, veselo. Da, Vomiš, počeli smo odlaziti 2008. pa do lani. I evo, u tom razdoblju osvojili smo 5 štitova, od kojih jedan zlatni, 2 leuta, to su nagrade publike, bili smo najbolji debitanti i tako, uglavnom. Ali i Buzet je mali Omiš. Pa moglo bi se reći, evo, u Buzetu imamo sreće da popularizacija samih klapa izrodila jedan festival, Festival klapa Istre, koji je pridonesao isto popularizaciji klapskog pjevanja u Istri. Sad je prerastao u Festival klapa Istre i Kvarnera. Pa eto, možemo ga nazvati malim Omišem. Narodne pjesme, evo da tako kažem, su bile u Istri dvoglasne, a u Dalmaciji četvroglasne, a nakon toga, kako,
su i istarske pjesme znali biti obrađene. To su uglavnom bile verzije za zbor, pa zato su bile četiri glasne, pa smo mi to preuzeli. Dalmatinska pjesma više nije samo dalmatinska, nego možemo reći da je sve hrvatska, kroz cijelu Hrvatsku se proširila. Mi može se reći da jesmo čistunci, pjevamo stvarno samo a kapela. Doduše, možda je tome razlog što niko od nas ne zna svirati nijedan instrument, pa nemamo nikog izbora. Ali evo, mi mislimo da je to prava dalmatinska pjesma, pa zato se toga držimo. Svako primaliće kad se vratim truda, najde se pri tvojom pojam mediteranizma u književnosti, recimo u Hrvatskoj, u hrvatskom pjesništvu koje se označava mediteranskim, recimo tu bi spadao Jakša Fiamengo koji piše isto tako i klapske tekstove, jedno od snažnih obilježja je upravo nostalgija. Tako da i to ona, rekli bismo, idealistična arkadijska slika Mediterana. Putuju vapori, ide se u svit, dok je školju na mar. Nećemo umrit. Škojdo, škoja, mati stara, još gori lumi, dobre vići ća i razumi. Stari oče, piva fagane, još smodriti kako kampane. Stara viro dobri zaklon tvoj, nek nam čuva škoj i nespokoj. Ono što mi je bilo fascinantno u vašem eseju je bilo da ste rekli da se baština proizvodi na temelju prošlosti, ali za budućnost. Tako je, to nije moja teza, ja sam to zapravo pročitala kod Svetlane Bojm, to je američka teoretičarka. Ona kaže da način na koji je prikazana prošlost, znači to nostalgično mjesto, zapravo ovisi o našim željama i potrebama sada. Znači o našoj situaciji u sadašnjosti ovisi kako zamišljamo prošlost, a to kako zamišljamo prošlost zapravo ima i direktan efekt na to kakvu budućnost želimo. Tako da kad, recimo, ja primijetim u tim neoklapskim tekstovima i videima dosta romantizacije, mediteranizacije, pa čak i priklanjanje nekakvom tradicionalnom, patrijarhalnom i konzervativnom svijetu, to je opet ima efekt na to kako zamišljamo budućnost ili kako zamišljamo onu jezgru dalmatinskog identiteta. Sada nimam da te njime okiti, samo ove ruke bi
da ti dušu zagrlim. E mi želja, kad tvrda si stina, e mi želja, kad dvi kapi vina, nemam ništa, samo viru i bokun čiste ljubavi. Došlo je do nestanka konoba, došlo je do raspada obitelji, došlo je do promjene načina života, došlo je do toga da su se žene emancipirale, a to sve zajedno kao da uopće ne postoji u spotovima koji se rade. Tako je, u spotovima imamo tradicionalnu podjelu uloga, tako na primjer žene su uvijek snimane u interijerima koje su kuće, stare dalmatinske kamene kuće koje su uređene na, ja bih rekla, ono kako se danas poima tradicionalno uređenje, što isto ima jedan simulacijski efekt. Dok recimo muškarci su, odnosno klapski pjevači, prikazani kako se šeću ili kalama ili su u konobi i slično. I naravno to se reflektira i u odjeći i u samom ponašanju tih glumaca, zapravo u toposima koji se nalaze u klapskim videospotovima. I danas kad se u javnosti prezentiraju, da kažem, popularne izričaj, popularni eksperimenti, i danas jako puno klapa negdje u sjeni, jako daleko od javnosti, radi izniman umjetnički posao i na toj liniji mislim da klapsko pjevanje je stabilno i da će u budućnosti dati nešto drugačije nego što je bilo prije, nešto drugačije od onoga što mi smatramo nekakvim izrazom koji je star i koji treba čuvati. Naravno da se mora mijenjati stvar, ali da jedna stabilna crta postoji, ja sam uvjeren da postoji. Ej, kad se carski brod okrene, ej, kad se carski brod okrene, ej, kad se carski brod okrene, u srcu te preživjevši sva iskušenja godine 2016. cijeli je klapski pokret s ponosom proslavio 50. obljetnicu malog i skromnog festivala koji je dao nemjerljiv doprinos hrvatskoj glazbi. U pola stoljeća festivala dalmatinskih klapa u Omišu nastupilo je više od 600 klapa. Otpjevale su oko 1600 obrada tradicijskih napjeva dajući im novi život. Osim što su tako mnogi napjevi spašeni od zaborava, u izvornom duhu skladane su i nove skladbe, njih 640. Među njima je mnogo onih koje su već postale trajna vrijednost, te će ih uvijek iznova izvoditi neke nove generacije klapskih pjevača. Na festivalu je nastupilo 350 muških, 180 ženskih i 80 klapa izvan Republike Hrvatske. Klapski stručnjaci i entuzijasti okupljeni u Omišu razvili su i bogatu istraživalačku i izdavačku djelatnost. Uz niz stručnih priloga te 612 obrada tradicijskih napjeva i novih skladbi, objavljena su tri zbornika dalmatinskih klapskih pjesama. Festival je iznjedrio niz biltena i kataloga, 30 notnih edicija te više od 30 nosača zvuka. Zbog svega ovog, festival dalmatinskih klapa u Omišu već odavno nije i ne može biti samo lokalna ili regionalna stvar, već bi briga o njemu trebala biti dignuta na nacionalnu razinu. Većina naših sugovornika smatra kako bi značajnija društvena podrška trebala biti usmjerena prvenstveno prema onim klapama koje njeguju izvorno a cappella pjevanje, te pomno biraju svoj repertoar, izvodeći najljepše dalmatinske koncertne pjesme pisane na tekstove vrsnih pjesnika. Na ovom je tragu i dubrovački festival A cappella, koji od 2012. njeguje izvorno a cappella pjevanje, ali bez natjecanja, mikrofona i razglasa, vraćajući se tamo gdje je sve i počeo. Budućnost klapskog pjevanja kakva je? Ona je optimistična, ona je pozitivna. Zašto? Upravo zbog te širine koju klapski pjevači sebi dozvoljavaju, zbog eksperimentiranja, zbog neograničenosti glazbenih mogućnosti i samih pjevača, njihovih voditelja koji dan danas, dakle, izniču, koji dolaze na scenu, i čvrste veze sa bazom, čvrste veze sa onim odakle je sve skupa krenulo. Jer onog momenta kad ti pjevači zaborave odakle to sve skupa krenulo, onda će se taj klapski pokret ugasiti, on će se zvati nekakvim drugim imenom. Ne možete stalno izvoditi iste pjesme, ne možete stalno izvoditi na isti način.
pjevajući, ali ako se udaljite od svog izvorišta, onda dolazimo do onoga Stipišićevog narode, okreni se sebi dok još imaš kome. Jer ako počnemo imitirati gospel, ako počnemo imitirati američki Negro spiritual ili barbecue pjevanje četveroglasno ili evropsko koji njihovi zborovi dolaze, donose ovdje, ako to počnemo imitirati, izgubili smo sebe. I onda nećemo vrijediti ni sebi ni drugima, jer drugima vrijedimo dok smo posebni. U tom smislu je naša terca zakonitost koja treba biti što više zastupljena u svim obradama i aranžmanima, jer je terca u ovim drugim vrstama pjevanja gotovo iznimka. Nema je. Oni idu za harmonijama. Harmonija je najljepše što oni donose i melodija. Dakle, melodija je njihova temelja na harmonijama, a kod nas ne. Kod nas je tercna srodnost odredište harmonije koje bitno sužava mogućnost harmonizacije, ali ostavlja posebnost pjevanja temeljene na jeziku, na zvučnosti jezika, glagoljaškom pjevanju. Ima vječna zvijezda zlatna. Strašna mlupom za...